ali su djeca iz svega toga izašla s jednim svojim neobičnim jednim odnosom prema poeziji i vrlo, vrlo upućenim odnosom prema stanju svijeta u komu oni odrastaju. Ja sam bila zapanjena tolikom jednom prisutnošću djece u situaciji koja je vrlo nepovoljna za svijet djeteta. A ja pamtim jedno još nepovoljnije doba iz mog djetinjstva, Drugi svjetski rat, paklove i stradanja i tako dalje. Tako da sam bila vrlo sklona stanju u kome se to dijete koje je poslalo pjesmu nalazi. Na prijedlog književnice Darje Sekulić, koja je bila predsjednik žiri ovogodišnjeg konkursa, Savjet festivala je donio odluku da se dodijeli 60 nagrada, dakle 20 za prvo, drugo i treće mjesto, ravnopravnih nagrada u svim kategorijama ovogodišnjeg konkursa. Najbolji mladi pjesnik ove godine je Teodora Košarac, student Univerziteta u Istočnom Sarajevu koja živi u Bratuncu i koja je svečano ove godine svojom poezijom otvorila festival. Otvaranje festivala u matičnoj biblioteci u dječjem odjeljenju na simboličan način pošaljemo jednu poruku koliko su biblioteke važne, koliko je važno ne samo pisanje poezije nego i njeno čitanje i uživanje u knjigama, i neka to bude neka poruka i najmlađima i onim starijima. Kada je u pitanju 17. festival, Međunarodni festival poezije za djecu i mlade, mislim da smo ove godine zaista ostvarili jedan vrlo značajan cilj, a to je da mlade podstaknemo da pišu poeziju, što je dokazao i konkurs na koji je pristiglo oko 600 radova dječjih pjesama. Na jedan poseban način smo ih podstakli da pišu poeziju kroz radionicu, kreativnu radionicu poezije koju je vodio Tode Nikoletić. Za literni rad poslao sam tri pjesme, sve tri govore o nečemu što ja mislim da bi trebalo da se obrađuje više u ovom dobu. Jedna je Velika ljubavna, dok druge dvije opisuju neki moj svijet. Moja majka je također voljela da piše poeziju, pa od nje sam i naslijedio taj dar. U isto vrijeme volim i također u slobodno vrijeme da čitam i tako sam zainteresovan za literaturu. Bilo je izuzetne poezije na ovom festivalu i od pjesnika koji su gostovali. Javila se tu i neka nova imena. Novost je i to da je troje djece koja su nagrađivana na festivalima ranije bili ravnopravni učesnici. Vidite kako vrijeme juri. Ravnopravni učesnici, pjesnici, čitali su na glavnoj priredbi, na otvorenju, čitali su svoju poeziju. Prisustvovali su svečanoj večeri, te večeri i tako dalje. I ne znam šta još da vam kažem. Postoji jedno oduševljenje dječjim učešćem u životu svih nas, dječjim razumijevanjem nas. U stvari, ovo je stanje kada djeca počinju da razumijevaju nas, a mi odrasli smo grozni. Mi smo odrasli grozni i djeca nas razumijevaju i djeca će mjesto nas održati naš svijet. Oda ljubavi. Pružite ruke, ljubljena moja, mraz vam te rumene obraze krade. Ako moj pogled okrzne drugu, čemu ta tuga, šta vam to smeta? Staro i prašno vuče se jutro. Nad mudrim nebom mutna je noć. Zar ledenim okom vajate dugu? Imate pravo na moje snove. Ko vas to uči da sve to želite? Da sve je to vaše, da nije moje? Pokorno stojim u prepunom hramu. Dok mjesec struje tek nevin list. U vašem su oku ruske zime, a moj pogled još uvijek čist. Kao pjesak žarki, ljubeći dine, posjećan tobom šapuće nime. Ljubav.